Dobar dan, poštovani gledatelji, vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Za danas smo vam izdvojili sljedeće. Sanacijski upravitelj Opće bolnice Dubrovnik o ugradbenim materijalima u ortopediji. Europarlamentarka Dubravka Šuica o odredbi sporazuma o partnerstvu za transatlantsku trgovinu i ulaganja. Odredbe sporazuma o partnerstvu za transatlantsku trgovinu i ulaganja tiču se područja rada nekoliko odbora Europskog parlamenta, a većina odredbi je u djelokrugu rada Odbora za okoliš, javno zdravstvo i sigurnost hrane. Riječ je o sporazumu o slobodnoj trgovini i ulaganjima između Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Pokretači i zagovornici tvrde da će donijeti otvaranje radnih mjesta, razvoj, napredak i dodatnu zaradu. U Europi se reklamira kao projekt koji će povećati proizvodnju dobara za 120 milijardi eura i podići standard prosječne obitelji za 545 eura godišnje. Smatram da je potrebno dobro razmotriti sve činjenice i pronaći najbolje rješenje jer o odredbi sporazuma o partnerstvu za transatlantsku trgovinu i ulaganja će se raspravljati i na nacionalnim razinama. I zato ga je prvo potrebno ovdje potpuno razjasniti i finalizirati, a onda proslijediti na nacionalnu razinu. Uz to zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica kazala je. Smatram također da studije utjecaju trebaju biti provedene nakon završetka pregovora, a prije glasovanja o sporazumu u Europskom parlamentu, s obzirom na to da je većina studija zasnovana na pretpostavkama. Cilj sporazuma je povećanje izvoza i ulaganja između dviju strana, ostvarivanje neiskorištenog potencijala transatlantskog tržišta, rast kroz povećan pristup tržištu, usklađenost zakona i ujednačenost standarda. Već sam i prije upozoravala da trebamo biti oprezni oko transatlantskog trgovinskog sporazuma i da moramo uzeti u obzir sve aspekte u sporazumu kako naši građani ne bi bili oštećeni ni u jednom području, a odlučni smo da nećemo raditi ustupke na uštrb zdravlja i sigurnosti hrane. Uz to Šuica je dodala kako prije toga moramo regulirati naše europsko tržište, jer smo svjedoci da prehrambeni proizvodi lošije kategorije često završavaju na našim stolovima, a tek nakon toga slijedi sklapanje sporazuma Sjedinjenih Američkim Državama o transatlantskom trgovinskom sporazumu. Prioritet je ipak usklađeno europsko tržište, zaključila je europarlamentarka.